U kolovozu se nastavilo otvaranje globalnog i regionalnog gospodarstva. Mnoge zemlje su ublažile restrikcije unatoč širenju delta soja virusa, a ekonomsko stanje je vrlo dobro. Ipak, pokazatelji aktivnosti su pri vrhuncu, stoga bi se u narednom razdoblju moglo dogoditi usporavanje rasta. Međutim, ne bi trebalo doći i do pada, pogotovo ako uzmemo u obzir raspoloživa EU sredstva regionalnim članicama, što daje optimizam tržištima. Naravno, postoji rizik da širenje virusa ponovo dovede do rasta hospitalizacija, pogotovo ukoliko zaštita od cjepiva počne slabiti, no zasad ne vjerujemo da će se situacija toliko pogoršati da bismo vidjeli nova stroga zatvaranja. Otvaranje gospodarstva, dobra turistička sezona i sve bolja procijepljenost dali su vjetar u leđa regionalnim dioničkim tržištima. Najveći skok zabilježila je Mađarska od gotovo 10%, ali i većina ostalih zemalja regije svojim su mjesečnim prinosima nadmašile razvijena tržišta. U skladu sa spomenutim trendovima nastavljamo preferirati cikličke sektore financija i energije, a vidimo i znatno bolji doprinos turizma u odnosu na prošlu godinu. Slična strategija iskazala je dobar rezultat u dosadašnjem dijelu godine, no uzevši u obzir i dalje povoljne relativne evaluacije, kao i dobru makroekonomsku sliku, regija još uvijek izgleda kao segment tržišta s atraktivnim omjerom očekivanog prinosa i rizika.